Danas u razgovoru za portal Dnevno BA gospodin Vlado Marušić, predsjednik Udruge razvojačenih branitelja HVO-a Županije Zapadnohercegovačke, govori o posljednjim zbivanjima koja su aktualna za braniteljsku populaciju kako u hrvatskoj komponenti, tako i na razini cijele Federacije Bosne i Hercegovine. Pa evo za sam uvod ovog razgovora, gospodine Marušiću, kakav je stav vaše udruge o takozvanom Salkinom zakonu o pravima razvojačenih branitelja i članova njihovih obitelji u Federaciji BiH, usvojenog nedavno u oba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine? Hvala. Kao što su već mediji prenijeli više navrata, mi smo osporili, naša udruga je osporila taj zakon koji je donijela 30 člana radna skupina, takozvana skupina u kojoj su bili predstavnici udruga iz rata iz obje komponente i dva nelegalna, nelegitimna predstavnika razvojačenih branitelja, Amel Pervan i Hamza Kalić. Znači, mi smo taj zakon nazvali diskriminirajući, protivustavan, nerealan, neprovodiv i neobranjiv na svakom sudu Bosne i Hercegovine i van Bosne i Hercegovine. A on je diskriminirajući iz više osnova, o čemu ćemo se kasnije osvrnuti. Dobro, što je vaša udruga poduzela u vezi ostvarivanja prava vaših članova na braniteljski dodatak te ostala prava koja im pripadaju? Ovako, Udruga razvojačenih branitelja je davno prije usvajanja toga zakona, nakaradno, protivustavno, poduzela niz aktivnosti da bi članovi naše udruge ostvarili svoja prava, a sve oslanjajući se na izvorni tekst rezolucije branitelja federacije koji je potpisan u Vitezu 2015. godine od 70 udruga iz rata. Dakle, ta rezolucija predviđa braniteljima koji nemaju ništa od rata, i to iz borbenih postrojbi, pravo na braniteljski dodatak, točki 1, da se ukinu financiranje udruga iz rata koje su na grbači federalnog proračuna i županijskih i općinskih, koje godinama crpe enormne sredstva za svoje financiranje, i da se izradi zakon, jedinstven zakon o registru branitelja. Međutim, ovaj zakon sada što je usvojen, on gubi onu osnovnu nit rezolucije branitelja, više se to ne tretira kao braniteljski dodatak, već takozvana egzistencijalna novčana naknada, i objava jedinstvenog registra, što je nebo i zemlja od izrade zakona jedinstvenog registra. Što očekujete od zakonodavne izvršne vlasti u Županiji Zapadnohercegovačkoj u vezi ostvarivanja prava vaših članova te svih drugih razvojačenih branitelja HVO-a bez ikakvih trajnih mjesečnih novčanih primanja po osnovu sudjelovanja u domovinskom ratu? S obzirom da ovaj Salkin zakon diskriminira ogromnu većinu branitelja, najveći broj razvojačenih branitelja bez ikakvih trajnih mjesečnih novčanih primanja, i daje mogućnost mnogim takozvanim braniteljima da dobiju tu takozvanu egzistencijalnu nagradu, naša je udruga krenula drugom stazom prema Županiji Zapadnohercegovačkoj. A naš su stavovi sljedeći. Mi tražimo da se u zakon o dopunskim pravima branitelja u Županiji Zapadnohercegovačkoj ugrade dvije točke. Braniteljski dodatak i izrada zakona o jedinstvenom registru. I u tom smislu mi smo podnijeli zahtjeve zakonodavnoj izvršnoj vlasti Županije, našem ministarstvu branitelja gdje je Mladen Begić, vlazi, znači skupštini, i lobirali smo kod mnogih zastupnika skupštine da se ugrade te točke u zakon o dopunskim pravima, i gdje je zastupnik HSP-a BiH Zvonko Jurišić, kojem se opet ovaj put zahvaljujemo, već smo mu se zahvalili, pokrenuo inicijativu po tom pitanju, gdje je pitao direktno ministra Begića što ste učinili, što ćete učiniti po zahtjevu Udruge razvojačenih branitelja, gdje je ministar Begić javno u eter rekao kako ne da će se ugraditi točke nove u taj zakon o pravima razvojačenih branitelja u dopunskim pravima, već će se do nove godine izraditi potpuno novi zakon o dopunskim pravima, gdje naša udruga opravdano očekuje kako ćemo mi dobiti svoja prava kroz taj zakon, jer vrlo dobro znamo realne mogućnosti proračuna Županije Zapadnohercegovačke, koji je 86 miliona KM. Evo, spomenuli ste gospodina Jurišića, spomenuli ste gospodina Begića, ministra branitelja u vladi Županije Zapadnohercegovačke, međutim, nas zanima jedan sastanak koji se nedavno održao u Zagrebu, pa možete li nas izvijestiti o sadržaju razgovora koje su vaši predstavnici imali s predstavnicima Ministarstva branitelja u Zagrebu na nedavnom sastanku gdje ste bili? Ovako,
prema našem pismenom zahtjevu upućenom Ministarstvu branitelja Republike Hrvatske, mi smo tražili sastanak u tom ministarstvu gdje bi to ministarstvo izvijestili o našim zahtjevima koje smo mi uputili u županiju zapadno-hercegovačku, znači u zakonodavnu izvršnu vlast, i gdje su nas već treći put primili predstavnici tog ministarstva, Ivica Akmadža i njegovi pomoćnici, i gdje smo mi njima izložili one naše zahtjeve koje smo podnijeli i županiji zapadno-hercegovačkoj. I u tom smislu smo tražili da Republika Hrvatska preko svog ministarstva branitelja se aktivno uključi u pomoć u rješavanju prava razvojačenih branitelja HVO-a iz borbenih postrojbi koji nemaju nikakvih trajnih mjesečnih novčanih primanja, jer smatramo da je to obveza zakonska županije, a i Republike Hrvatske, i gdje su rekli otvoreno predstavnici tog ministarstva kako će se oni aktivno uključiti u izradu toga zakona o pravima razvojačenim, dopunskim pravima razvojačenih branitelja u ŽZH, i gdje će oni sa svoje strane voditi računa o ovoj populaciji. A sami su rekli, zašto imamo svjedoke i sa naše i sa njihove strane, kako oni svejedno daju određena novčana sredstva pripadnicima HVO-a u županiji zapadno-hercegovačkoj i cijeloj Bosni i Hercegovini, pa su stoga jako zainteresirani u što se troše ti novci. A ova skupina razvojačenih branitelja je zaslužila da dobije određena primanja po osnovu sudjelovanja u domovinskom ratu u Bosni i Hercegovini, opet napominjemo u borbenim postrojbama, što njihov zakon tretira na svakoj stranici tog svog zakona. Dakle, samo branitelji iz borbenih postrojbi. Evo, vratit ćemo se još malo na ovaj takozvani Salkin, je li, zakon, pa nas zanima, je li vaša udruga već, kako ste najavljivali ranije, poduzela pravne korake u vezi osporavanja, odnosno obaranja pojedinih odredbi tog zakona pred ovlaštenim institucijama zakonodavne izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine? Znači, zakon Salkin, kako smo već napomenuli, je diskriminirajući i protivustavan i suprotan je odredbama međunarodnih konvencija o ljudskim pravima. I to su mnogi upoznali, i udruge iz Armije Bosne i Hercegovine i iz HVO. Međutim, problem tog zakona je što braniteljske udruge u federaciji iz područja Armije Bosne i Hercegovine i HVO baš nemaju kompetentni ljudi da te zakone, da taj zakon osporavaju. Međutim, hvala Bogu, ja poznam tu materiju dobro, imam oko sebe tim ljudi gdje smo mi proučili taj zakon i dosljedno smo proučili svaku točku tog zakona. I mi smo pronašli koje su te odredbe diskriminirajuće, ne sam zakon kao zakon. Zakon Salkin nudi 16 prava, međutim, one točke koje se tiču rezolucije branitelja su sporne, to je braniteljski dodatak i izrada zakona o jedinstvenom registru. Međutim, kad je riječ o osporavanju odredbi pojedinih tog zakona, tu smo se dobro pomučili, međutim, uspjeli smo sačiniti jednu inicijativu, zahtjev, koju smo već ponudili ovlaštenim osporavateljima toga zakona. A pošto naši branitelji koji tu materiju poznaju i javno šira ne pozna, zakon neki koji se usvoji oba doma parlamenta i koji konačno potpiše predsjednik federacije, mogu osporavati samo ovlašteni predstavnici zakonodavne izvršne vlasti. A to su, da ljudi znaju, predsjednik federacije Marinko Čavara, njegov dopredsjednik Milan Dunović, predsjednik federacije Fadel Novalić i njegova zamjenica Jelka Milišćević, premijer federacije, odnosno 1/3 zastupnika zastupničkog doma od 98, znači 33 zastupnika trebalo bi podnijeti inicijativu. E, u tom smislu, mi smo krenuli, mi ne očekujemo da će se skupiti 33 zastupnika iz zastupničkog doma da osporavaju taj zakon, već od ovih 4. Da neko podnese inicijativu. I mi smo uputili naše zahtjeve sa amandmanima, izmjenama, dopunama toga zakona, Salkina, osporavanja, i gdje će tu inicijativu potpisati dosta udruga iz Armije i HVO-a. Već smo s njima u kontaktu i prikupili smo određen broj potpisa koji ćemo uskoro, mislim u idućem tjednu, predati na ove 4 adrese da oni pokrenu inicijativu, a oni bi bili dužni pokrenuti inicijativu za osporavanje odredbi tog zakona iz razloga jer sami znaju da je ono diskriminirajuće i protivustavno. A ukoliko on to ne učine, ove 4 navedene osobe, čine kaznena djela zlouporaba položaja ili ovlasti, i oni to znaju i mogli bi biti suočeni sa kaznenim prijavama, iako će se reko možda na to nasmijeti, ko će protiv njih podnijeti kaznene prijave, ali neće vječno biti na vlasti nitko, pa prema tome, njihova je zakonska i ustavna obveza pokrenuti inicijativu da se mijenjaju odredbe toga nakaradnog Salkinovog zakona.
Evo na kraju ćemo vas još pitati kada očekujete konačno rješenja prava vaših članova u Županiji Zapadnohercegovačkoj na taj braniteljski dodatak i izradu jedinstvenog zakona o pravima razvojačenih branitelja HVO-a ŽZH. Na to pitanje odgovorit ću vam kratko. Oslonit ćemo se na izjavu ministra Mladena Begića, ministra branitelja u Županiji, koji je rekao kako će se do nove godine izraditi potpuno novi zakon o opštim pravima branitelja u koji mi očekujemo da uđemo. Dakle, da u taj zakon naši zastupnici u Skupštini Županije, ne oporba, već jednoglasno, naš stav naše udruge je da jednoglasno svi 23 zastupnika koliko ima tamo 16 HDZ-ovaca i ovi ostali 7, da jednostavno prihvate naše zahtjeve da se u taj zakon ugrade odredbe braniteljskog dodatka i izrada zakona jedinstvenom registru. Mi znamo segmente obe te točke na koji način i kako ih riješiti. To je moguće, realno i ostvarljivo, jer ova populacija razvojačenih branitelja je zaslužila da uđe u taj zakon na području Županije Zapadno-Hercegovačke iz razloga jer naša je županija nas naoružala i nas razoružala. I njihova je zakonska obveza skrbiti se o tim braniteljima. A to su branitelji, ja napominjem, iako se neki ljute, najčasniji sinovi države Bosne i Hercegovine. A znate zašto najčasniji? Jer 23-25 godina od rata pate na sve moguće načine, dosta ih je ubilo se, dosta ih je obolilo teško, dosta umrlo, žive u oskudici i na imaštini, a to nisu ničim zaslužili. Svaka normalna država, institucija, vlast se skrbi o svojim istinskim braniteljima, ali opet napominjemo završno podvući milijon puta, mi se borimo samo za branitelje iz borbenih postrojbi, koji su bili borbene postrojbe, koji nemaju nikakvih drugih primanja poslovnog rata, neovisno koliko imaju godina, neovisno jesu li na birovu za zapošljavanje, neovisno jesu li bili mjesec dana u ratu, ne godinu, mjesec dana je granica koju smo mi utvrdili, i neovisno o njihovim ukupnim novčanim primanjima. A ovaj zakon, što se zove zakon o pravima branitelja, komotno je se mogao nazvati zakon o osnovama socijalne zaštite branitelja. Jer takozvana egzistencijalna novčana naknada je uvreda, poniženje za branitelje. Evo ja vam tvrdim pred kamerama da mi neko sutra ponudi 100 maraka po mjesecu učešća u sudjelovanju u ratu, a da se zove egzistencijalna novčana naknada. Ja ne bih prihvatio. Ne bih prihvatio jer ne želim nikakvu naknadu za sebe. Ja želim braniteljski dodatak. Braniteljski dodatak je meni dodatak na nešto što sam ja učinio, što sam nešto dao ovoj državi. I tako razmišljaju i rezoniraju svi naši branitelji. Prema tome, lopticu smo pribacili u polje zakonodavne izvršne vlasti Županije Zapadno-Hercegovačke. Očekujemo s pravom, nadamo se toplo da će taj zakon o opštim pravima biti usvojen do nove godine, a u izradi tog zakona sudjelovat će, dakle, naša udruga, a i sve druge udruge registrirane na području Županije Zapadno-Hercegovačke. Nek se slobodno uključe u taj zakon i raspravljaju. A mi od svojih točaka nećemo odustati nikada. To se zna i prema tome, kao sam rekao, lopica je na njihovoj strani, pa nek se sada misle kako će nas riješiti do nove godine. A mi očekujemo i s pomoć normalno hrvatske vlasti, Hrvatskog ministarstva branitelja, da se i oni uključe, da se ovo pitanje konačno zatvori. Jer ukoliko oni pristanu igrati igru po Salkinom zakonu, za neke ljude mlađe od 57 godina sirotinju, branitelje, obiće im se to o glavu, jer mi to prihvatiti nećemo. Drugim riječima kazano, zadnjih mjeseci hrvatski politički predstavnici u Bosni i Hercegovini često se pozivaju na to hrvatsko jedinstvo, pa evo im idealne prilike, makar ovdje u Zapadnoj Hercegovini, da napokon pokažu to hrvatsko jedinstvo. Vama, gospodine Marušiću, hvala na ovako iscrpnim odgovorima, na razgovorima, i kako onim prethodnim, tako vjerujemo bit će ih i u buduće, ali nadamo se sa nekim boljim epilogom, odnosno da ćete napokon doći do ostvarenja svojih prava za koja se evo već godinama borite. Hvala vama što ste dali prostora ovoj udrugi, i ne samo ovoj udrugi, već svim razvojačenim braniteljima koji čak nisu članovi ove udruge, koji gledaju iz prikrajka kako će se ovo stanje rješavati. Međutim, mi smo strpljivi i uzdamo se, poglavito u Boga, koji je jedini i mjerodavan sudac,
i u savjest i često spoštenje naših političara da će konačno progledati i riješiti ovo pitanje koje je pitanje par excellence, znači pitanje svih pitanja. Znači da se riješe branitelji iz borbenih postrojbi koji nemaju ništa od rata, domovinskog rata, a to su zaslužili. Hvala lijepo.